Dobro jutro svima. Hvala lijepo što ste se odazvali na ovu našu kratku ad hoc tiskovnu konferenciju. Naime, mi smo neki dan objavili da smo zajedno s Hrvatskim šumama Tekijom, a temeljem i 1200 potpisa na peticiji građana za uređenjem parka Šicane, obavijestili građane da smo dijelom i uredili taj park, da tamo imamo i nogometno igralište ili mini pitch igralište, da imamo i dječje igralište, da smo postavili stolove, klupe, kako bi se taj park revitalizirao i možda donekle imao za naše građane i onaj značaj koji je imao tamo od početka 19. stoljeća pa na ovom. Pa evo, kako smo onda bili rekli da se uglavnom najznačajnije građanske zabave na Šicani da su se odvijale za mladi Uskrs i Florijanovo. Evo, mi smo kao grad preko turističke zajednice upravo tu vodeći se tom idejom i organizirali jedno druženje kroz sportsko zabavni, rekreativni dio na našoj Šicani. Pa evo, ja koristim priliku da pozovem sve naše građane sutra na evo to druženje. Otpočelo bi to negdje od 9 sati, pa trajat će u onom slobodnom ritmu dokle tko hoće ostati. Vjerujemo da će nas i vrijeme poslužiti. Kako je i u prošlosti vatrogasno društvo bilo uvijek nosilac svih aktivnosti, tako i ovaj puta nećemo propustiti da nakon što će nakon mise i polaganja vijenaca i vatrogasci doći na Šicanu, tamo će biti naši trekovi i panduri, bit će naš kud ponešto u narodnim nošnjama, ponešto u građanskim nošnjama. Tamo smo uz klupe i stolove koje imamo, postavit ćemo još jedan dio tih klupa i stolova kako bi evo naši sugrađani mogli malo i odmoriti noge nakon šetnje. Da ne zaboravim, pozivam Požežane da prošetaju do Šicane, da ne idu toliko automobilima. Ne samo da ćemo time sačuvati zdrav okoliš, da ćemo biti zdraviji, nego da nećemo praviti toliku gužbu gore sa automobilima. Evo, mogu reći da ćemo imati evo našu limenu glazbu koja će nas malo zabavljati i sastav Virus koji vodi Ivica Šalata, čovjek koji nam je svojedobno dao svoje zemljište kojeg je bio vlasnik. Prenio je to na grad kako bismo mogli napraviti onaj mini pić i ono dječje igralište, na čemu i ovom prilikom mu se želim zahvaliti. Evo, tamo ćemo imati i ponudu hrane i pića od ugostiteljske tvrtke Sara, ali mi pozivamo naše građane da slobodno ponesu sve ono što im je potrebno, da mogu tamo sami roštiljati, a ako im ni to ne ide, mogu u onim svojim ruksacima i poneti, imat će gdje sjesti, mogu marendati, zabavljati se, uživati u prirodi i evo to Florijanovo ili kroz Florijanovo prisjetiti se nekog prohujalog vremena. Podsjetio bi na 4. svibnja 1856. godine, kada je održana jedna velika građanska zabava na Šicani. Evo još jedan poziv našim sugrađanima da se zajedno nađemo sutra od 9 nadalje na Šicani, da se lijepo provedemo, družimo, zabavljamo. Vjerujem da će biti lijepo vrijeme. Evo, hvala vam.
sve srdačno pozdravljam na ovom starom požeškom izletištu Šicana. Zaista je lijepo vidjeti ovoliko mladih ljudi, evo, dragih naših požežanih gostiju koji su došli danas da budu s nama. Po prvi puta se organizira ovako jedno zajedničko druženje izlet na ovom poznatom požeškom izletištu. Te ujedno ja vas i pozdravljam ispred turističke zajednice grada Požege. Te ovom prilikom pozivam našeg gradonačelnika gospodina Zdravka Ronka kao pokrovitelj ove manifestacije da vas pozdravi i da vam se opladi. Dragi moji požežani, drage moje požežanke, evo, danas je Sveti Florijan, to je zaštitni znak naših vatrogasaca. Dakle, ja im čestitam današnji dan. A vatrogasci su inače i kroz našu povijest uvijek bili oni oko kojih se nešto događalo. Ono što su oni pokretali, njihove inicijative, pa su tako i u prošlosti bili organizatori građanskih zabava. I evo, mi smo danas se odlučili zajedno sa Šumarijom, zajedno sa Tekijom, da revitaliziramo ovaj naš kraj, kako to reče Kemp u svojoj monografiji, u čarobnoj dolini Vučjaka, ima jedna prekrasna zelena uvala, zove se Šicana, i to je bio park u kojem su se održavale građanske zabave, gdje bi požeške gospođe i gospoda prošetali, a njih bi odmerile sve babe vučjačke koje su sjedile ispred svojih ulaza. Pa evo, kao što smo dobili jednu peticiju 1200 naših građana, uglavnom iz ovog kraja Vučjaka, iz ovog kraja Jagodnjaka, da obnovimo ovaj park, evo, mi smo se na to odlučili, ali smo se odlučili da pokrenemo tradiciju koja je bila gotovo cijelo 19. i prvi dio 20. stoljeća. Dakle, ovdje su se održavale zabave, druženja, prijateljevanja. Ovdje se je čuo zvuk tamburice i glas mladog djevojačkog grla, koji su pjevali, plesali, uživali, radovali se, družili. Pa smo evo i mi za danas na sjećanje 4. svibnja 1856. godine, kada je zabilježena jedna od najvećih zabava upravo na ovom prostoru gdje se mi danas nalazimo. Evo, mi smo se organizirali, družit ćemo se. Ja vam želim ugodan dan, ugodan praznik, dobro raspoloženje, još lepše veselje i uspomene koje će nas potaknuti da u ovo još ulažemo, da ovo učinimo još ljepšim izletištem i da nam bude svima ljepše. Evo, vidimo se kasnije, družimo se, koliko ko može neka ostane. Hvala našim pandurima, hvala našim vatrogascima, kulturno-umjetničkom društvu, svima onima koji su, evo, dali doprinos da nam danas bude ovako lijepo. Evo, hvala vam lijepo, živjeli, uživajte. Thank you.
nisam